manje više svaki ishod debate i deliberacije na Ustavnom sudu, to su stranački ljudi, u Saboru naročito, u Ustavnom sudu ne pretežno, ali ključno, dakle, ta kritična masa su stranački izdanci i pipci. Tako da, to je očekivano kao i plandovanje i ovoga krkanje predsjednika Vrhovnog suda sa svim HDZ-ovcima iz njegovog rodnog sela. Očekivano je to u Hrvatskoj, dakle, tako. Očekivani su i ovi glasovi u saborskom odboru. Zlata Đurđević je naprosto previše samostalna, uspravna i kompetentna osoba da bi se oni usudili bilo kakvu osobu tog profila. Bilo kakve političke orijentacije, orijentacija Zlata Đurđević politička ne postoje, ona je straight, ona je pro-hrvatska i to je sve. Prema tome, takvu osobu će oni minirati pošto